I pozdrav svima, dobrodošli u moju novu analizu novog trailera. Da, dobrodošli, bolje vas našao i tako to i na tu temu. Znači, prvo što treba da odradimo jeste da vas upoznamo ovdje sa nekim likovima. Znači, znate sami da je ovo Thanos, da je ovo Hulk i da je ovo Iron Man. I svi oni su u ovom filmu Avengers Endgame, odnosno Avengers broj 4. Tako da, eto, to oni će tu da budu kao neka dekoracija, neka zebancija. A mi možemo da krenemo da gledamo ovaj trailer. To je u stvari drugi trailer ovog filma. Odradili su ga, to je pokazali su ga na Super Bowlu. To je neki američki event, tamo neki onaj futbal, američki futbal i onda u fazonu to je najgledanije tamo u Americi i bukvalno sve kompanije se jure i guraju da naprave reklamu za baš to. Znači kad su one pauze i to, da im ide gore reklama i to je preskupo nešto i tako dalje. Znači, uglavnom Marvel je napravio reklamu za taj Super Bowl i eto sad ćemo da reagujemo na taj, to jest ne, da analiziramo taj trailer, pa da počnemo odmah! Prva stvar koju vidimo, znači onako brzo se izmenjuju one slike Avengera, svih poginulih Avengera iz prošlog filma naravno. I što je meni zapalo za oko, imamo na 3 slike štit Kapetana Amerike. Što ja mislim, ima teorija već i na internetu odavno, da je ovo finalni film za Kapetana Ameriku, da neće više da ga ima. Pa sa ovim daju mali te neki hint da će on da ode, da ga nema više. Tako da, a ima još jedna stvar koju moram da pomenem posle u traileru, znači gdje može i da potvrdi tu teoriju. Vidimo bukvalno New York ili koji ovo već beše grad, nemam pojma, skroz je ono ugašeno sve, nema ljudi, 50% populacije umrlo, tako bi stvarno izgledalo, znači bukvalno sve se, totalni haos je u svijetu. I onda vidimo Kapetana Ameriku, vjerovatno je u onom nekom, znate kako se to zove, ne znam, kod nas, kao support group, gdje je kao, kad ljudi dođu iz ratišta ili imaju neku traumu ili nemam pojma i onda se nađu sa sličnim ljudima i pričaju o tome kako bi to prevazišli. Mislim da je i Kapetan Amerika otišao tako nešto da odradi, jer iskreno on je bio i u ratu i borio se protiv ovih svemiraca i protiv Thanosa i Thanos pobio pola univerzuma. Mora da je to. Da, i odmah dobijamo ovdje shot sa Iron Manom i Nebulom. Ovdje, znači u prošlom traileru Tony Stark se ono borio za život, ono slao poruku Pepper kao da ima još ne znam koliko dana da živi, ono sa kiselnikom i to, hrana nema, nemam pojma ni ja. A vidimo ovdje shot sa Nebulom sarađuje, vjerojatno pravi neko delo ili pravi neko, ili popravlja svemirski brod. Nemam pojma šta radi, ali dosta podsjeća na onaj prvi Iron Man film kad je napravio u pećini, brate, celo delo. Tako da ne znam, ovdje uz pomoć Nebule može svašta da se desi. Onaj shot, ovaj shot, pazi ovaj shot. Ispred Avengers zgrade nalazi se Black Widow, Kapetan Amerika, Bruce Banner i Rhodey. E sad, imamo ovdje jedno mesto, prazno, totalno prazno mesto. Znači, nije filmski što bi rekao. I dosta ljudi priča, znači teorija, da tu je neko obrisan. Kao što su i u prethodnim Marvelovim trailerima, tako pokažu nekoliko ljudi, ovo ono, a digitalno obrišu neke važne likove. Ovdje može da bude, znači bilo ko može da bude u ovom shotu, znači može i Ant-Man da bude, a ne znam što bi ga krili. Možda je ovdje, možda u ovom shotu Ant-Man dolazi iz kvantnog svijeta, možda ne, nemam pojma. Može da bude, ko može da bude tu, može Ronin da bude, odnosno Hawkeye. Može da bude, ne znam, neko mi fali, ne znam ko. Možda Thor je tu, ko zna, nemam pojma, jer stvarno je malo čudan ovaj shot, znači, sad vidjet ćete i poslije. Dobijemo sada malo onako montažicu svih Avengera onako, vidimo Rocket kako juri, mislim da juri Thora, da će Thor da ode negdje, da ubije Thanosa, da ga traži I onda da će Rocket kao da počne da ga traži i ovo ono, zato što jedino njega i zna. Jedino se s njim sprijateljio koliko toliko. Vidimo Black Widow kako trenira kucka. Vidimo War Machine i Ant-Mana spremaju se za nešto, zašto nemam pojma. Mislim da će ovdje da vede, čim se oni nešto spremaju, stavljaju kostime, možda je tu došla Captain Marvel, pa ono, zbunjivanje, znaš ono, prvi put je vidjeli pa kao ono, spremni za akciju ili nešto tako. Evo da, vidimo i Thor. Thor je negdje otišao u neku, šta je ovo, pećina neka, nemam pojma. Dosta ljudi misle da je to Thanosova planeta, ali nešto ne verujem, možda i bude. Ako je ona teorija tačna što sam rekao, znači da će Thanos da ode da traži Thor da ode da traži Thanosa, onda je to veoma ispravno da bude Thanosova planeta, ono, gdje je on otišao posle Infinity Wara. Znači, vjerojatno, Thor je došao tu da ga nađe, da ga ubije, i onaj Rocket, naravno, njega posle traži, tako dalje, da, ne pričam da. Vidimo Ronina, vidimo, ne znam šta će njegova priča da bude, znači, Ronin, odnosno Hawkeye, pokazali su ga i u prošlom traileru i sad u ovom, znači imaće neku bitnu ulogu u filmu, a koju ulogu ja stvarno ne znam, znači jedva čekam da vidim šta će to da bude i ono, znači verovatno mu je porodica poginula u snaku, pa verovatno hoće se osvetiti nekom šta, kako, zašto, kako, nemam pojma, jedva čekam to da vidim. Vidimo shot Kapetana Amerike kako stavlja svoj štit, onako old fashioned way, znači samo na ove kajševe, nije ono magnetno što ima. Znači, što ima teorica još jedna, znači da li će on samo jednom sad staviti taj štit i da ga iskoristi samo jednom, u fazonu nema ono bacanje štita i tako neke zajebancije što mi opade. Znači nema bacanje štita, nema ovo, nema ono, nego da ga iskoristi jednom baš za Thanosa. Mada u stripovima ima jedan deo kada Kapetan Amerika stavlja štit da se odbrani od Thanosa i Thanos jednom rukom raznosi štit. To još jednom nešto potvrđujem i da će Kapetan Amerika da umre, znači da će mu razbiti štit, onako da ga raznese skroz, nešto će se izdešava, Kapetan Amerika će nekako da ga savlada, ne da ga pobedi ili ubije, ali nekako da nešto da uradi, da ostane on kao pobednik. Nešto će se na kraju desiti, da Kapetan Amerika sebe žrtvuje ili tako nešto, za drugi Avenger ili tako nešto i da to bude njegov kraj, jer ističe mu i ugovor i svašta nešto, tako da jebi ga, dosta više Kapetana Amerika, ja sam više za Iron Mana. E, imamo još jedan shot ovdje, znači prvo idemo Kapetan Amerika, drugo ide, ja mislim da je ovo Ant-Man, možda, imamo, nije ovo Ant-Man, Thor, znači Kapetan Amerika, Thor, Black Widow, Rocket Raccoon, Ant-Man i War Machine. E, sad je fazon što tu fali jedna pozicija, jedno mesto fali. Znači ovdje između Ant-Mana i War Machine kao da ima neki prostor. A može i iza, razumiješ? A fali nam Banner. Znači Bruce Banner, odnosno Hulk nam fali. Gde je Hulk? Evo ga ovdje Hulk, šalim se. Hulk i Banner, moguće da će da naprave deal, ako međusobno da se izdiluju, da se dogovore, da sačuvaju maksimalnu snagu i maksimalni um. Znači znamo da je Hulk prejak, da je Bruce Banner prepametan i da jednostavno naprave neki kompromis i da bude to miks. I ovdje nam kriju Professor Hulk, znači to je lik iz stripova koji je onako pametan skoro kao Banner, a i ja skoro kao Hulk, tako da je to neki miks. Da li oni njega čuvaju ovdje, znači taj Hulk pametnije koristi svoju snagu i svašta nešto, tako da strateški je bolji nego standardni Hulk koji samo lema i to je to. To je to, ceo trailer je tu. Dobar je trailer, sviđa mi se trailer, Thanos će da im je pisku, da izvinite na rečniku, ali mislim da Thanos posle ovog filma će da ostane živ i da neće da ga ubiju, nego će nešto da se desi, da se on povuče i to je to. A ostali Avengeri, šta mislim o njima, mislim da će neki da ostanu živi, naravno ovi koji imaju ugovore i dalje, znači ono Dr. Strange, Black Panther, ne znam, Ant-Man, ko još tu, možda Guardian, da, Guardians i tako nešto. A ovi stari Avengeri, kao Captain America, znači mislim da će njega da skinu. Iron Man mislim da će i onda se povuče, da će nekog drugog možda da postavi kao Iron Mana. Mislim da će Hulk da ostane živ, mislim da će, šta znam, ovi, dobro, Spider-Man ostaje živ, on ima svoje filmove. Volim Thor, Thor je sad zajebano sa Thorom, znate, on ima sve svoje filmove odrađene već, trilogija mu je tu. Thor možda ostane živ, kao Hulk što će da ostane živ, samo zato što je Bog, eto pa ono. Ali ne vidim sa njim neku novu dalju priču. Ne znam, može, ima materijala, ali mislim da će imam da ubije Thanosa i ubije sam sebe i tjao, dosta. Tako, uglavnom, to je to. Zanimljiv trailer, jedva čekam film, znači mnogo misterija ovdje ima, znate i sami da Marvel tako pravi trailere da se ništa ne vidi, da niko ništa ne zna šta se dešava, da bukvalno kad je bio Thor Ragnarok, oni su Thoru u filmu skinuli oko, znači nije imao oko, dok u traileru je svuda ima oko. Ne znam, vidiš neke tako shotove, znači bukvalno ti daju bilo šta samo da vidiš, koncept je tu negde, ali ono, scene, ne znam, likovi i to su dosta izmenjeni u finalnoj, znači, obradi ili kako već to se zove, znači u finalnom proizvodu. To je to. Hvala vam što ste gledali ovaj video i lajkujte ako vam se svidao ovaj video, stavite komentar neki koji je vama omiljeni Avenger ili koji je vama omiljeni film. To je to. Subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!